David Šolina, strijelac u ovoj utakmici, izvukli protiv Španjolaca ipak veliki bod. Pa sretan sam zbog gola. Mislim, mogli smo izvući više od boda, naravno. Gol je pao u zadnjim minutama, to je pad koncentracije. Oni su stiskali, mislim, da smo uspjeli još minutu izdržati, vjerojatno od tog pritiska izvukli bi pobjedu, a ovako ništa. Dobro ste se nosili sa Španjolcima. Pa jesmo, u zadnjoj utakmici smo rekli da idemo dati sve od sebe, idemo probati izvući pobjedu, da ne odemo bez ičega odavde i eto, uspjeli smo. Koliko je bilo teško pripremiti se i mentalno nakon ona dva uvodna poraza na jedne jake Španjolce? A naravno da je bilo teško, mislim nakon dva poraza niko ne može biti čiste glave, ali nekako smo uspjeli uz pomoć trenera i svih u stožeru, došli smo do neke te zaključka da idemo dati sve od sebe i to je to. Generalno, tvoja ocjena igranja na ovom europskom prvenstvu, na koncu upisao si i pogodak? Pa mislim, zadovoljan sam zbog pogodka, mislim, moja igra je mogla biti bolja, ali eto, mi uvijek želimo više i tako ćemo jedno postati bolji.